Tražimo ostavku vlade jer je svima jasno da živimo u korumpiranoj državi. Korupcija dolazi iz samog vrha vlasti koja zna što se događa, ali jedni druge štite i obmanjuju građane. Poručuju to u svom pozivu na prosvjede mladi Slavonije i Baranje. Osim odstupanja od vlade, traže ispriku za sve što su učinili državi te kažu kako im je dosta odgoda i praznih obećanja. Mi želimo da srušimo ovu vladu i želimo upozoriti ove buduće koji će doći na vlast da jednostavno ono prihvate se toga posla kako treba. I da se jednostavno ne igraju s narodom i sa svima nama, nego da budu povlašteni time što su došli na vrh i da rade taj posao onako kako treba. Znači, da ne kradu, da nas mogu u svakom trenutku pogledati u oči, ja mogu reći u svakom trenutku kako je stanje i šta se događa u ovoj državi. Na vlasti želimo ljude koje ćemo sami odabrati, koji su školovani, nemaju kupljene diplome te znaju kako država treba funkcionirati, navode u svom pozivu mladi Slavonije i Baranje. Tvrde kako je potrebna velika reforma države, a prvi korak je iskorijeniti korupciju vlasti kako bi puk mogao normalno živjeti. Pozivamo sve ljude da se okupe u što većem broju na trgu Ante Starčevića u 2 sata u subotu. I da nas podrže u ovome što organiziramo, jer se nadamo da ćemo uspjeti danas, sutra, u svemu ovome, ako ne ovim prvim prosvjedima, onda drugim i onim prosvjedima najvećim što su najavljeni za prvi peti. Ovo nije političko pitanje, ovo je pitanje opstanka naše zemlje i svih ljudi koji u njoj žive. Ako ne ustanemo sada, bit ćemo odgovorni pred povješću. Ljudi će gledati unatrag i pitati se kako je jedan narod mogao dozvoliti sebi da mu se dogodi ovakva kriminalna vlast i da ga uništi, zaključuje u svom pozivu na subotnji prosvjed mladi Slavonije i Baranje.